reći, neuspjeha i frustracija. Ujedno je dala i jasan portret njega kao političara, ljubomornoga i frustriranoga, politički nepoželjnoga, sa nastavkom i dalje jedne nekulture u ponašanju, u komunikaciji. Isto tako, napada je dalje sustav Hrvatske vojske, gdje je kroz poteze koje povlači kao ministar, kao član vlade, jasno želim dati do znanja da Hrvatska vojska se treba razvijati. Hrvatska vojska se treba skloniti sa naslovnica medija. I u tom pravcu su svi moji potezi, unatoč svih ovih godinu dana, vrijeđanja, napada, omalovažavanja, huškanja DORH-a na mene, u pravilu podnosio sam mirno, staloženo i isto tako sukladno zakonu o obrani, zakonu o oružanim snagama, provodio ono što je potrebno za Hrvatsku vojsku, prije svega prema zahtjevima glavnog stožera, načelnika, ali isto tako ljudi koji čine glavni stožer. Na ovakav način želim prije svega reći da nisam iznenađen. Poruka koju sam jučer poslao jasno sa ostankom načelnika glavnog stožera u službi je poruka koja je trebala ići u pravcu rješavanja dijela zakona koji se odnosi prije svega na odlazak ljudi u mirovinu, zakonskih odredbi koji su postavljeni davno, davno prije. Na ovakav način mislim da trebamo prije svega razmišljati o broju ljudi koji se u ovom trenutku nalaze u službi, ali isto tako broju koji će se kroz nekoliko godina gledati u budućnost biti unutar sustava Hrvatske vojske, unutar sustava obrane. Zajedno smo se složili da je to veliki problem, prvenstveno govoreći o godinama kada pojedini činovi sukladno svojim dobnim skupinama, odnosno godinama starosti, odlaze u mirovinu ili se mogu i zadržati isto tako sukladno zakonu o oružanim snagama do 2 godine. U toj situaciji se našao i načelnik glavnog stožera prije 2 godine kada se imenovao na dužnost načelnika glavnog stožera, dakle u 58. godini, i na taj način je dosegao u 2022. godini 60 godina, što je po zakonu prekoračio mirovinu, unatoč tome što je kod njegovog imenovanja, obrazloženju, jasno se znalo da postoji mogućnost produžetka do 2 godine, međutim to je odluka koja definitivno je bila u skladu sa zakonom, koja je pozitivnog promišljanja, ali isto tako zakon jasno kaže 60 godina. Na osnovu toga sam morao donijeti drugo rješenje, to rješenje moglo biti ili rješenje o mirovini ili rješenje o ostanku u službi. Moje promišljanje je bilo da, kako sam je rekao, da trebamo raditi na zakonu, dobne skupine pomaknuti, čim se način glavnog stožera složio i na taj način ćemo dalje raditi. Međutim, za to je potreban mir. Mir Hrvatskoj vojsci, glavnom stožeru, ministarstvu obrane, da se bavimo jednostavno zakonskim okvirima, unutar kojega će se vojska razvijati, modernizirati, opremati, za što je vlada kroz pozitivne zakonske propise osigurala prije svega financijska sredstva i koje su najveća od Domovinskog rata i u prošloj godini, a i u ovoj, i na ovakav način treba ispraviti dosta toga koje se pokazalo kao dugo godina neulaganja u Hrvatsku vojsku. Isto tako zanoviti mnoge sustave koje vuku još podrijetlo iz proizvodnje iz sovjetskog razdoblja, na taj način zanoviti, modernizirati, ali isto tako staviti fokus hrvatskog vojnika kao članice, kao Hrvatske vojske, kao članice NATO, članice Europske unije, uz bok svim onim vojskama s kojima smo u mnogim misijama, kojima smo mnogim, ali drugim aktivnostima i dan danas prisutni. Ovo su naši ciljevi bili i u 2022. godini, ciljevi vlade na čelu s Andrejom Plenkovićem, ali isto tako ciljevi koji će biti za 2023. godinu, to sam jasno komunicirao javnosti. Ova tiskovna konferencija je bila, kako sam rekao, jedna negledljiva priča koja nastavlja dalje narativ i prema meni, ali isto tako i prema Hrvatskoj vojsci. Samo kad pogledate, kako sam rekao, huškanje određenih državnih tijela jasno pokazuje kako se Milanović ponašao kada imao izvršnu vlast, izvršnu moć, na koji način je upravljao državnim odvjetništvom. Ja u ovih proteklih godinu dana upoznao sam mnogo ljudi koji su bili članovi njegove stranke ili koalicijski partneri koji su mi se požalili i rekli: ministre, znamo šta prolazite, mi smo to prolazili. Potpuno vas razumijemo, ostanite dosljedni, dostojanstveni kakvi ste bili u ovom razdoblju, takav će ostati do kraja mandata.
Povjerenje koje imam nije povjerenje kako Milanović želi protumačiti zato što je njemu nešto kontrirano i traži. Povjerenje premijera i ostalih članova vlade imam prvenstveno kroz transparentno trošenje proračuna, nabavke koje se konkretno odnose na modernizaciju, opremanje sve tri grane, ali isto tako kadrovsku politiku koju vodi ministar obrane sukladno Zakonu o oružanim snagama, temeljem čega sam i predložio ostanak u službi i mnogim ljudima, ali isto tako mnogi su otišli ove godine u mirovinu koji su to željeli ili su odlazili u nekakvom prijašnjem razdoblju po sili zakona. Na ovakav način, isključivo kroz zakonski okvir, namjeravam voditi Ministarstvo obrane uz podršku prije svega cijele vlade, prvenstveno premijera Andreja Plenkovića, koji duboko razumije potrebe za razvoj Hrvatske vojske, što se jasno iskazuje, kako sam rekao, i kroz proračun, ali sve kroz projekte koje vlada donosi odluku. Ništa što se nabavlja i oprema unutar Hrvatske vojske se ne događa bez glavnog stožera. Na ovakav način, mi smo puno toga napravili, ali isto tako tvrdili smo kroz naše kolege, redovno sastanku imamo, da postoji dosta manjkavosti koji su ili posljedica dugogodišnje prakse unutar Ministarstva obrane, rada glavnog stožera, pojedinih grana, da ih trebamo mijenjati i to ćemo činiti u idućem razdoblju, i kroz zakonski okvir, ali kroz samu našu prisutnost u svakodnevnom radu ministarstva. Mislite da je problem u tome što vi zakone i propise tumačite na jedan, a predsjednik na drugi način? Dakle, ja sam rekao da ima selektivno tumačenje. Ja kad uzmem cijeli zakon, promatram po duh zakona i što se htio s pojedinim člankom reći, ja nisam pravnik, ja znam čitati. I neću nikada biti pravnik na način kao što je onda čitam što mi se sviđa, što mi se ne sviđa, ignoriram i obmanjujem javnost. Spominjali ste ovu sindarnu ušvenje do kako se ne varam, dakle predsjednik i danas u tom kontekstu spominje državne nekretnine i kaže evo da će on osobno tražiti odgovornost, a ako ne, očito vas onda neko štiti, kaže. Dakle, jednostavno, njegova politička nemoć u trenutku koja on ima nije više jaka, naoko koliko je on kad je bio premijer i gdje očito to imao praksu raditi. On u ovom trenutku očito želi raditi pritisak na državno odvjetništvo, jer svih ovih godina pol dvije koliko mi želi nanijeti štetu, želi mi maknuti s pozicije ministra obrane, ne može ništa pronaći, pa onda je ostalo ovo jedni recept na način da pritišće na osnovu nečih, ne znam kako bi to nazvalo, iskaza javnosti i rečeno gdje je rečeno da sam ja nešto loše radio. Unatoč svemu izrečenom, ja sam to rekao više, ne znam se mi ponavljati u javnosti, unatoč tome njegovom ponašanju, nekulturno, ne znam kako bi više to pojasnio, vrijeđanju, prijetnjama, evo sam se neke mi spomenuli svojim pitanjima. Iza nove godine, prvi novi datum, sjedi, razgovara, planira i nemam ništa protiv, bez obzira sve izrečeno. Pitanje je Hrvatska vojska, sposobnost Hrvatske vojske, pogotovo u izazovnim vremenima i mislim da to njegovo kontriranje, izvlačenje pojedinih imena u javnost, nekakvih podataka koji su čak i klasificirani u vojsci, ne pridonose ničem, a od toga što samo dokazuje da ono vojske pokuša stvoriti jedan politički poligon, to vojska nije zaslužila, a ja ću ga ovim putem još jednom je ovako predsjeva vama pristojno zamoliti da to ne radi. Ne ide na korist vojske to što je. Onako kako je radio general Vogović, je tražio da mu se poduži, a vi ste iz ovog što ste rekli zapravo nezadovoljni. Tako što je jedno vjerojatno ni admiral Kraj nije baš zadovoljno što mu odlazi čovjek za kog se zalagao. Jasno, pa dobro, razumljivo je da su radili dugi niz godina i da je kao takav admiral sigurno želio da general bude još produženo. Ali evo, idemo ono što sam rekao, raditi na način da još ubrzamo neke stvari procesa. Ovo prije svega govorim na modernizaciju i opremanju. Naš DPR kao dokument očekujem da će se uskoro naći u Saboru. Iz toga ćete vidjeti jednostavno ovu logiku koju govorim, da mislim isključivo sa strane projektiranja, planiranja, da može učiniti još puno toga više i u konačnici prestati jednostavno odgovarati na nekakva pitanja koje se postavljaju u javnosti, zašto sad, zašto se to nije dogodilo. Da je u rujnu admiral Kraj tražio i poslovan dopis da se za 151 časnika mu se produži, dakle, da ostane u službi barem još jednu godinu zbog potrebe službe. I tvrdi da je od tih 151 časnika, da ste napisali odluku za 150 časnika, a za jednog niste, a riječ je o direktoru glavnog stožera generalu Oviću. Znam zakonsku osnovu na osnovu koje ste to donijeli, ali me zanima zašto niste produžili mandat, odnosno ostali u službi
generala Lovović? Dakle, prije svega bilo je tu nekoliko generala, neki su išli temeljem zakona u oružanu snagu, da nisam više neko sa mogućnosti užetka, neki su činili časnici to na osobni zahtjev, a konkretno ovdje u slučaju koji je bio zahtjev našeg glavnog stožera, da su dva generala, general Zeljević koji upravlja jedan, dakle prije svega kadrovska politika, zato što je sada vrlo bitna s obzirom zakona koje ćemo donositi. Ali isto tako rekao sam i u konačnici što je sam Milanović pozivao puno puta za materijalno-tehničko stanje opremljenosti, stanje objekata i tako dalje, sve ono što proizlazi u biti iz domene rada, upravljanja i upravama, ali isto tako direktora glavnog stožera i na tom području želimo isto napraviti određene pomake. Mislim da je period od ovih dvije godine koje sam tu, da smo mogli puno toga naprijediti, međutim nisam tražio upravljeno određene procese, bar ne na način brzine kojim bi ja to želio da se to događa. Što se tiče Ministarstva obrane, nastavili smo ubrzati ozbiljni proces i po pitanju planiranja, provođenja planova, provođenja financijskog okvira i u konačnici vidite i sam iznos sredstava koji smo iskoristili, odnosno postotak iskorištenosti najvećeg proračuna u posljednjih 20-ak i nešto godina, da je su sredstva jako dobro iskorištena, planirana i iskorištena. Na takav način Ministarstvo obrane ubrzava proces. Ja želim upravo da se u ključnom razdoblju i od strane glavnog stožera, ja sam siguran da jednim osvježavanjem unutar područja, odnosno unutar dužnosti povolja direktora glavnog stožera ćemo to i postići. Na ovakav način odluka je bila opet u skladu sa zakonom o oružanim snagama, dakle da sa 60. godinom general Lović ide u mirovinu, a ja sam siguran da ćemo s načinom vrlo brzo pronaći zajednički jezik i da će to uistinu biti osoba koja će uistinu ubrzati procese, ali isto tako voditi brigu o onim pitanjima koje sam predsjednik postavljao na način da vidim ok, šta se događa unutar pojedinih objekata, koje stanje, kako se planiraju sredstva, kako će se planirati njihova ubrzana obnova, kako će se nabavljati pojedine materijalna tehnička sredstva, BSO i tako dalje, još neke pojedine stvari i na taj način. Iako je taj prijedlog navodno od 9. mjeseca već na stolu, iz čega ljudi, dakle, ako je to točno, dva dana prije nego što treba ići u mirovinu, saznaju da idu u mirovinu, to je jedno pitanje, drugo pitanje. Dakle, konstantno su prozivke prema vama s njegove strane, između ostalog, zbog njegove tvrdnje, da ste vi bili nesposobni i bili ste protiv nabavke Bradley vozila, i samo to je da, eto, da nije bilo njega, pa je premijer konačno shvatio, pa je zapravo on odigrao cijelu priču, a vi ste zapravo konstantno bili, da je bilo po vama, mi nikad ne bi imali predu godinu. Dakle, imamo dva pitanja vezano je za kadrovsku politiku, odnosno ovaj dio odlaska u mirovinu. Zakon je ovdje jasan i dugi niz godina tu. Svi su oni znali kad treba ići u mirovinu. Dakle, pitanje ostanka u službi je nešto što se dogodilo. Dakle, oni su trebali ići u mirovinu po zakonu. Ovo je dobra volja, to ne treba tumačiti, jednako želite biti zločesti kao što je to sad učinjeno od strane predsjednika, pa sad nešto mislim poentirati na toj priči kao eto nešto se nije radilo, nešto nije događa koja se zadnji treba. Želimo gledajući ti ljudi su treba biti zasnjeno, po zapravo. Ali ja projeciram stvari koje on ne vidi, ne želi vidjeti, a to je što će se dogoditi u 2023. i 2024. ili ono što će se dogoditi kod onoga koji naslijedi Banožića. Da li će biti strateški plan, da li će biti ljudi, da li će biti omjer ljudi koji ulazi u sustav, koji izlazi iz sustava, bar podjednako po pitanju broja. Što se tiče Bradleya, mislim da je ta tema sasvim jasna u javnosti. Dakle, riječ je o projektu borbenog vozila pješaštva koji nije Milanović doveo u Hrvatsku vojsku. On je bio zahtjev glavnog stožera. U tom zahtjevu je prije svega u početnim koracima bile su novije verzije Bradleya, starije verzije Bradleya, pa se pojavila pojedina nesnoća oko održavanja, načina reformiranja koji će se dogoditi kod Đure Đakovića, na koji će način to biti financijalno. A sva ta pitanja su se počela otvarati u javnosti zato što je Milanović stavio manji projekat u javnost ili je negdje čuo da bi to baš bila zgodna tema da se on razračunava sa ministrom obrane. Dakle, njegova odluka, utjecaj u ovom je apsolutno nikakav. Ono što ja kao ministar, a isto tako nisam želio ne predložiti premijeru da se takva odluka donese na vlade dok nemamo jasno odgovore na ova pitanja. Rezervni dijelova, cijene, na koji će se način koliko dugo koristiti borbeno vozilo pješaštvo. I u konačnici ono najvažnije, a to je zadovoljavanje NATO cilja srednje pješačke brigade, koje u ovom slučaju vozila borbenog vozila pješaštva gusjeničari,
će biti u kombinaciji sa budućim vozilima, troškašima, platom. I na ovakav način se promišlja projekat predmeta. Dakle, što je vlada osigurala sredstva u idućem razdoblju, ne samo za Bradley, za početak projekta koji će zagoditi 2023. godini, to što je u pregovorima 100.000 dolara po vozilu jeftinije, što je veći broj vozila napravljen i veći broj naoružanja. To je bitna stvar na Bradley. To nije napravljeno. Što napravila vlada, znači to sad nam Plejković, pregovarajući s našim saveznicima i partnerima, ne preko medija. Ako se dobro sjećate toga perioda, sjedili smo u vladi, sjedili smo na bilateralnim sastancima. Ja sam u konačnici bio u 7. mjesecu 2021. godine, tako u Americi, kad smo razgovarali i o bushmasterima koji trebaju doći, i o naoružanju koji treba doći, i o budućim ulaganjima, taj Bradley vozilo. Na ovakav način je vlada dotjerala projekat do toga da buy system treba razgovarati sa tvrtkom u Hrvatskoj, na koji način tom dinamiku će se vozilo početi preuzimati. Ali isto tako uvoditi u sustav, a tu je dalje infrastruktura, to su dalje osposobljavanje, vježbe sa našim partnerima, način na koji će se ta vozila održavati u budućnosti. Dakle, Milanović koristi ovdje jednu temu Bradleya, što naravno javnost ne treba i nije trebala znati na ovakav način, ali evo uspio tu, recimo, čak bih ja rekao, malo i nagrditi odnose sa našim saveznicima, što konačnici ne radi prvi puta. On je to radio isto tako i sa našim drugim saveznicima, partnerima, pa vidite u konačnici ovo vezano za povučne aktivnosti u Ukrajini, što je učinio svojom represijom prema pojedinim saborskim zastupnicima, sve da se odluka ne izglasa pod izgovorom da to nisu humanitarne aktivnosti. A kad uzmete sva četiri modula koje se treba dogoditi po pitanju treninga, nema apsolutno ništa loše za Hrvatsko, za hrvatsko vojsko, nego samo korisno. I u konačnici, tada još uvijek vjerojatno nije shvatio da je učinio loše vojsci, ali isto tako ono što je bila želja glavnog stožera, to su tri modula u kojima će Hrvatska vojska sudjelovati kao EU članica.